Vojislav Šešelj namjerno izaziva međunarodni incident. U Beogradu je zapalio hrvatsku zastavu. Sve to dolazi dva dana od kako je Haški sud odlučio da se zbog svog ponašanja mora vratiti u pritvor. Odnose Hrvatske i Srbije dodatno je zakomplicirao ministar Vučićeve vlade koji Milanoviću poručuje da o ustaškom generalu Gotovini ne govori kao anđelu. Četnički vojvoda u još jednoj akciji privlačenja pozornosti pred Beogradskom palačom pravde zapalio je hrvatsku zastavu. Hrvatski državni funkcioneri već mjesecima me napadaju, ali ispostavilo se da njima ne vrijedi odgovarati jer oni svi kao da su udareni topuzom u glavu. I Kolinda Grobar Kitarević i Dragan Milanović i Vesna Pusić i ostali. Zato sam danas došao da pred svima vama uputim mnogo razumljiviju poruku hrvatskoj ustaškoj državi. Danas ću pred vama spaliti hrvatsku ustašku zastavu. Njegova je to reakcija na izjavu premijera Milanovića da je neshvatljivo da je Šešelj uopće pušten, a da će Srbija izručenjem Hagu pokazati je li prava demokracija. U polemiku s Milanovićem uključio se srpski ministar rada Aleksandar Vulin, nekadašnji bliski suradnik Slobodana Miloševića. Poručuje mu, nećete dobiti izbore ako ćete ružno govoriti protiv Srbije. A pošto ste već govorili o ustaškom generalu Gotovini kao anđelu, dođite kod nas. Naš premijer nema problem da dođe u Hrvatsku i da kaže šta misli, dođite kod nas. Poznajte 250.000 proteranih iz Oluje, objasnite im priču o tom anđelu, ubedite ih da su otišli iz ekonomskih razloga, objasnite im da nisu bežali pred kamom i jamom, da nisu bežali pred ustaškim generalom Gotovinom, nego su bežali pred kišom, pred Olujom, pred poplavom. Zbog Šešelja i Vulina reagiralo je Hrvatsko ministarstvo vanjskih poslova. Kažu da je dobro što je Šešelj za paljenje zastave dobio kaznenu prijavu, no Vulinovu izjavu osuđuju. U tom kontekstu današnje izjave visokog političkog dužnosnika Aleksandra Vulina smatramo uvredljivim, nedopustivim i krajnje neodgovornim. Zbog ovih incidenata Ministarstvo vanjskih i europskih poslova uputilo je oštar prosvjed otpravnici poslova Veleposlanstva Republike Srbije u Republici Hrvatskoj Bosi Prodanović, a hrvatski veleposlanik u Republici Srbiji Gordan Markotić bit će pozvan na konzultacije u Zagreb. I Vulinu i Šešelju odgovorio je i ministar branitelja Predrag Matić. Evo kako mi sugeriraju moji iz kabineta da ne komentiram Šešelja, ali za Vulina bi mogla biti poruka ista kao i za Šešelja. Idi bre pa se leči. Možda za mene ima lijeka, ali ministar Matić od ustaštva se nikad neće izliječiti, odgovorio mu je Vulin. A nakon paljenja zastave Šešelj je ponovio da se neće dobrovoljno vratiti u Hag. Kada će ga srpska vlada uhititi i isporučiti, i dalje nije poznato. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Poznavnika je potpredsjednik vanjsko-političkog odbora Europarlamenta, gospodin Andrej Plenković. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu, lijepi pozdrav svim gledateljima. Rekla bih da ipak niste iznenađeni ovim još jednim performansom Vojislava Šešelja. Pa mi smo u našoj rezoluciji, sjećate se, u studenom Europskom parlamentu vrlo čvrsto, pravovremeno osudili njegovu ratno-huškačku retoriku, povratak jedne atmosfere koja je podsjećala na ratna vremena početka 90-ih. Smatrali smo i tada da je izostala adekvatna i politička reakcija, ali i pravna reakcija srpskih vlasti, jer kao što vidimo i danas, Šešelj je praktički i tada, a i danas prekršio krivični zakon Srbije i članak 175 i članak 317. Prema tome njega su oni trebali procesirati već sada. Da su srpske vlasti to napravile u studenome, siguran sam da danas ne bi došlo do ovog katastrofalnog divljaštva paljenja hrvatske zastave i to, zamislite, pred sudom u Beogradu gdje on kao svjedok obrane u procesu za paljenje zastava EU, NATO-a i Sjedinjenih Američkih Država. Tako je, dakle, naša je zastava tek jedna u nizu. Međutim, vi ste, dakle, spomenuli sami rezoluciju, bili ste prvi koji ste upozorili da je suludo puštanje njegova zbog zdravstvenog stanja s obzirom na sve ono što je izvodio nakon puštanja. Ali je bilo i onih koji su rekli da se rezolucijom ništa neće postići i na kraju je ipak to demantirano. Ma, sigurno da je rezolucija imala snažan politički učinak. Mi smo imali tri točke: osuditi Šešelja, prozvati Srbiju zbog izostanka reakcije i
i tražiti od Haga da preispita svoju odluku. Sve tri točke su se ispunile, vidjeli ste da je žalbeno vijeće opozvalo odluku raspravnog vijeća. Ja moram priznati da ta odluka raspravnog vijeća je bila krajnje nerazumna. Nije mi jasno kako je mogla biti takva liječnička dokumentacija ako vidimo ex post da je osoba mogla ići praktički u političku kampanju mjesecima, nastavljati s provokacijama, destabilizirati Srbiju, ne na način da je ugrožena Srbija ili njena vlast, ali raditi upravo ovakve stvari za koje smo vidjeli da je radio ponižavajući sud godinama u Hagu. Ne samo sud, nego i vladajuće u Srbiji. Idemo zato sada do Zemuna, gdje je Đorđe Nasković, reporter N1. Đorđe, kakve su reakcije vladajućih u Srbiji na sve ovo? Reakcije najviših državnih zvaničnika u Srbiji, dakle predsjednika, premijera ili ministra inostranih poslova, danas nije bilo, a to što je Šešelj zapalio zastavu Hrvatske na skupu ispred Palate pravde nije želeo da komentariše ni ministar unutrašnjih poslova. On je na direktno pitanje da to prokomentariše rekao da se radi o jednom perifernom događaju i da on svojim komentarom ne želi da učestvuje u političkim ili medijskim igrama. Reci mi još samo, postoji li realna opcija da policija sada dođe i uhiti ga, da konačno ode nazad u Hag, ono što su svi zapravo zazivali? Pa u ovom trenutku to je, još je rano govoriti o tome, s obzirom da je sam Vojislav Šešelj rekao da nije dobio još uvijek presudu suda, tek kad ona stigne on će se izjasniti o tome, a zatim će i vlada morati da obezbedi da se vrati u Hag. Hvala ti lijepo na javljanju. Evo, mi ćemo prokomentirati i nastaviti naš razgovor. Zapravo je ovih dana prozvao i Šešelj svoje, kako je rekao i sam do jučerašnje, suradnike i Nikolića i premijera Vučića. Međutim, idemo sad nešto šire promotriti. Utječe li to na destabilizaciju regije, odnosno prije svega na odnose Hrvatska-Srbija? Mi smo jasno rekli da je ovakva retorika Šešelja zaslužila jasnu osudu aktualne srpske vlasti. To se nije dogodilo, nije to napravio niti predsjednik Nikolić, niti predsjednik Vučić, niti ministar Dačić. Oni su bili uvrijeđeni, bili su evazivni, nastojali su minimizirati i marginalizirati problem koji vidimo je ozbiljan problem. A sada, nakon odluke žalbenog vijeća, ponovo imaju reakcije koje su neprimjerene. Neka teorija zavjere, pokušaj za destabiliziranje Srbije, to naravno ne stoji. Žalbeno vijeće donijelo odluku na temelju pravnih argumenata. Moja poruka Srbije, ako želite biti ozbiljan, vjerodostojan kandidat za članstvo u Europskoj uniji, pretendirati da želite otvoriti pregovaračka poglavlja, onda oko ovakvih pitanja ne smije biti dilema. Srbija očito nije prošla svoju katarzu, pa ni očito dijelovi aktualne vlasti. Vidjeli smo ovu krajnje neprimjerenu i katastrofalnu izjavu ministra rada Vulina. Da. Mislim da to pokazuje da pravo suočavanje s prošlošću, sa onime što je, nek dobro pročitaju presudu Međunarodnog suda u tužbi Hrvatske za genocid protiv Srbije, neka vide što se zbilo na ovim područjima 90. godina, ko je bio agresor, ko je bio žrtva. Ako nisu u stanju reagirati na Šešelja, kako onda jedna takva Srbija pretendira biti sa ovim svojim zakonom o širenju jurisdikcije na sve države bivše SFRJ, regionalni policajac, tužitelj ili sudac? To mislim da nije u redu. Hrvatska želi pomoći Srbiji na putu prema Europskoj uniji, ali Srbija mora ispuniti kriterije i ponašati se sukladno onome što su europske vrijednosti. Vidjet ćemo, dakle, jesu li i ove namjere bile dobre. Vrijeme će pokazati dolaska ministra vanjskih poslova Dačića u Zagreb i njegov susret sa ministricom Pusić. Još samo kratak komentar na to. Rekli su da su otvorili tri važne stvari, tri korpe, kako su tada nazvali. Vjerujete li da će to ići u dobrom smjeru i da ovaj problem neće utjecati na sva ova tri smjere? Sigurno da će utjecati. Vidjeli ste da je ministarstvo povuklo veleposlanika iz Beograda, dalo prosvjed otpravnici poslova. Ovo nisu stvari koje se događaju u nekakvom dalekom susjedstvu. To su stvari koje se odvijaju danas, 2015. Ovakve provokacije usred Beograda, paljenje zastave su neprihvatljive i mislim da Srbija mora jako puno voditi računa o tome kako vidi svoj razvoj, svoj demokratski ustroj prije svega i svoj put prema Europskoj uniji. Ovo sigurno to nije. Meni je žao da ni ministrica evo danas nije išla i sa osobnom izjavom u vezi ovih tema. Ovo su ozbiljna pitanja. Ne može se ministra primati prije 15 dana, a danas ići samo sa priopćenjem. Mislim da su ovo
prava, velika politička pitanja i važno je da se svi akteri, pogotovo oni koji su danas odgovorni za hrvatsku vanjsku politiku, o tome jasno očituju. Mi smo to napravili i kao Hrvatska demokratska zajednica, ali kao klub Europske pučke stranke koji je inicirao onu rezoluciju i vidimo sada kakvi su njeni učinci. Hvala vam lijepo na gostovanju, budite aktivni u Europarlamentu i dalje. Hvala.